to potpuno neobjašnjivo, zato što novaca za to ima. I ne znam uopće kako im je palo na pamet da obećaju, to piše, rast mirovina 25%. Kad bi same po postojećim sustavima usklađivanja rasle 28%. A obećavaju da će plaće rast 35%. Dakle, mirovine će, koji inače zaostaju za plaćama, zaostajati još više. To su napisali. Zato kažem da je to pisala loša umjetna inteligencija. To pokazuje koja je nebriga. Mislim, ako si dobar gospodar i političar, to je važno, pobrinut će se oko toga. To je sve napisano, dakle, sad nema naprijed. To je ozbiljna blamaža. Hrvatsko će trebati u prvoj godini jedno 750 miliona eura da napravi prvi korak u tom, kako da kažem, peglanju neravnoteže i disbalansa između mirovina i plaća. I onda, jedna druga stvar s kojom sam počeo, ponovit ću je, dakle, u zadnjih 8 godina, s obzirom da je u tih 8 godina bila i inflacija, to treba stalno naglašavati, dakle, novac ne vrijedi isto, vrijednost novca je pala. A najviše za one koji imaju prosječne ili niže plaće. Njima je život strahovito skup i to je inflacija pohlepe. Hrana i te stvari na koje ljudi sa nižim prihodima troše najveći dio novca je poskupila. Poskupila je puno.